Pozdrav. Unavi smo rekli da ćemo na današnjem treningu raditi vježbe za stomak i za donji dio leđa. Prvu vježbu koju ćemo da radimo je za gornji abdomen, to jest imamo tri abdomena, gornji, srednji i donji. I na današnjem treningu ćemo odraditi po jednu vježbu za svaki dio. Prvu vježbu koju ćemo da radimo je za gornji abdomen i izvodi se na sljedeći način. Radit ćemo na ovoj klupi za trbušnjake. Postavljamo se tako što ubacujemo noge između ovih jastučića, fiksiramo ih, ruke stavljamo iza glavi i jednostavnim podizanjem trupa prema koljenima vježbamo gornji abdomen stomaka. Idemo na sljedeću vježbu. Sljedeća vježba koju izvodimo je za donji abdomen ili za donji dio stomaka. Izvodi se na sljedeći način. Oslonimo se leđima na ovaj naslonjač. Ovdje se oslonimo na laktove. Spuštamo noge i podizanjem nogu prema gore vježbamo donji dio stomaka. Bitno je još kod ove vježbe je da ne hvatamo zalet, znači težinu nogu treba da zadržimo po 90 stepeni i odatle da podižemo noge prema gore. A ne da nam noge prolazi mimo vratila i da samim tim hvatamo zalet, to jest da olakšavamo sebe. Idemo na sljedeću vježbu. Ova vježba pogađa kompletan trbušni zid, s tim što je akcenat stavljen na srednji abdomen. Radimo je na mašini sa integrisanom težinom, gdje ovdje možemo da podesimo opterećenje koje želimo da podižimo. Ubacimo se ovdje leđima skroz do ovoga naslonjača. Pomoću ovih ručki držimo opterećenje i sav pokret se odvija u struku, znači zglobu kuka. Podizanjem prema naprijed stišćemo trbušnjake, to jest mišiće stomaka. Ruke samo drže opterećenje, znači ne povlačimo rukama težinu. Sav pokret se odvija, znači u struku. Vježba je dobra za one koji imaju problema sa donjim dijelom leđa, jer ne opterećujemo donji dio leđa kao na drugim vježbama. Prelazimo na vježbe za donji dio leđa. Prvu vježbu koju ćemo da izvodimo se zove deadlift ili mrtvo dizanje. Izvodi se na sljedeći način. Jedna od osnovnih vježbi za donji dio leđa i uopšte za leđe i mišiće. Znači, šipku hvatamo jednom rukom, nadhvatom, jednom podhvatom. Zbog velikih težina, jer dosta ljudi radi sa velikim težinama, da bi imali bolji hvat, da ne bi šipka klizila. Hvatamo opterećenje, znači u ruke. Leđa su uvijek pravo postavljena. Koljena su malo savijena, povijena, znači da ne bi opterećenje išlo na zadnju ložu. Leđa su pravo, rekli smo. I idemo u predklon, spuštamo se tu negdje do po 90 stepeni i snagom leđnih mišića se ispravljamo nazad. Vazduh ispuštamo prilikom ispravljanja. Udišemo prema dole. Ovu vježbu izvodimo na rimskoj klupi. Klasična vježba, znači za donji dio leđa. Izvodi se na sljedeći način. Postavljamo se na spravu. Naslanjamo se butnama na ove jastučiće. Ruke možemo da držimo iza glave ili tu na grudima. Idemo duboko u predklon.
ispravljamo se otprilike ovdje dok nam tijelo ne bude po 90 stepeni sa podlogom. Znači nema potrebe da idemo skroz do kraja, to je višak pokret. Ovo je dovoljno da bi nam mišić bio non stop pod opterećenjem. Ovdje radimo sa sopstvenom težinom. Za one malo jače možemo da uzmemo teg u ruke pa da povećamo opterećenje. Još jedna vježba za donji dio leđa. Izvodimo je na ovoj mašini sa integrisanom težinom. Izvodi se na sljedeći način. Ubacujemo se ovdje ispod ovog jastučićima. Ovaj jastuk je naslonjen na naša leđa. Ovdje namještamo težinu koju hoćemo da dižemo i pomjeranjem trupa prema nazad vježbamo donji dio leđa. Kod ove vježbe je dobro što mi možemo sami da podesimo težinu koja nam odgovara, za razliku od prethodne gdje mi radimo sa sopstvenom težinom i ne možemo da namjestimo manje, a ovdje možemo da izdoziramo tačno onoliko koliko nam je potrebno. Izuzetno je dobro kod povreda gdje se mora raditi, jačati mišić sa malim opterećenjem. Ovom vježbom smo završili današnji trening. Odradili smo vježbe za trbušni zid i za donji dio leđa. Htio bih da napomenem da u teretani i Bodybuilding Fitness klubu BN Gym na preko 400 kvadrata imate preko 50 profesionalnih mašina sa integrisanom težinom, mnoštvo tegova i klupa za slobodni program i izuzetno dobar kardio program gdje možete da dođete do vrhunskih rezultata. Imamo i salu za boks sa vrećama, sa strunjačama i ostalim rekvizitama. Imamo i saunu. Pored svega toga možete da angažujete i usluge personalnog trenera koji će se sa posebnom pažnjom da pristupi vama i vašim željama, a naravno sve u cilju da postignemo željene rezultate. Sve ovo možete da pogledate na mojabiljna.com u ponedjeljak u 8 časova, kao i na našoj oficijalnoj stranici Bodybuilding i Fitness kluba BNG. Pozdrav svima!